Evo, na ovoj izložbi predstavljam slike koje su nastale u zadnje 4 godine. Znači, krenulo je 2019. i dosta nekako neplanirano, sa idejom da se odmaknemo od dotadašnje prakse koja je bila izuzetno fokusirana na detaljno planiranje slike unaprijed i na poman odabir motiva. Osjetio sam potrebu da krenemo u jednom smjeru koji je više spontan i koji mi dopušta dugotrajno istraživanje jednog motiva ili jedne tematike u likovnom obliku. Neke slike su nastale jako brzo i s lakoćom, na nekima sam radio jako dugo i mislim da se to na radovima negdje i primijeti. Tako da mislim da je cijela izložba zapravo traži neku ravnotežu između toga pristupa koji sam tražio i onog iskustva koje sam imao prije toga. Mislim da se na kraju tu uspostavlja nekakav odnos dva suprotna principa. Samim tim, ako gledamo slike, mogli bi ih možda podijeliti u dvije grupe. Jedna grupa bi bila slike koje su potpuno prazne, to jest na kojima apsolutno dominira samo jedan motiv. To je to, nazovimo polje, nekako područje prekriveno vegetacijom, niskim raslinjem, travom, kako god, te na one slike gdje se unutar tog polja nalaze nekakvi dodani objekti koji su tu možda namjerno smješteni, možda su zalutali i djeluje, barem meni, pomalo zagonetno. Ja ni sam ne znam šta bi konkretno rekao o njima, ali evo, tu možemo prepoznati dva principa. Znači, slike koje su potpuno ogoljene nekakvih konotacija na suvremeno vrijeme, mogle bi biti smještene u bilo koje doba povijesti, tako reći. Znači, to su slike nekako van konteksta, a van konteksta današnjice, a opet je za njih i zapravo i presudno, jako značajno šta su nastale baš danas. U to vrijeme koje je jako zasićeno slikama, hrpom informacija koje se jako brzo izmjenjuju. Mislim da sam zapravo negdje i tražio neko područje koje će biti kontrapunkt, recimo, dinamici suvremenog života koja nam je nametnuta i s kojom moramo živjeti i koju na kraju krajeva i prihvaćamo, koja nam je možda i potrebna u ovom trenutku. Pa na to se onda nadovezuju i ove slike sa predmetima, objektima, dodanim elementima koje su one se drže nekakve zapravo asocijacije i konotacije na teme današnjice koje mene zanimaju, koje me intrigiraju. Znači, tu je negdje kroz to vrijeme ipak sve što se događa u društvu utjecalo na krajnji ishod, na obličje tih slika, na to kako će one na kraju biti organizirane. Znači, samo polazište slike počiva o nekoj spontanosti, na nekima čak i gestualnosti, dok kako se slika bliži kraju, ona ipak postaje više organizirana, više izrežirana, ali
uvijek pokušavam naći neku mjeru da najbitnije na toj slici bude ono što se desi možda van moje kontrole i van nekog razumskog promišljanja o rezultatu. Šta da kažem? Slike su velike i sviđa mi se kako stoje u ovom prostoru. Zapravo je ovo jako posebna izložba meni, jer je prvi put su sve te slike na jednom mjestu prikazane. Do sad su sporadično prikazivane na nekim izložbama, ali čak ih kao cjelinu nisam mogao zamisliti na jednom mjestu, a evo u ovom prostoru su se nekako povezale i uvjerile su me da sam ipak kroz svo to vrijeme držao jedan kontinuitet u stvaranju. To je to.